Pozdrav svima, dobar dan. Ja sam Ivan, u zadnje vrijeme se bavim inače poljoprivredom i moram priznati da mi se nisu svidjele ove šale jutrašnje na račun poljoprivrednika i samo upozoravam organizatora, ako se to ponovi, da ću iduće godine doći s traktorom pred MSU i da ćete imati grdnih problema sa organizacijom. No, da se vratim, ko što smo rekli, mojoj prvoj ljubavi, to je IT, to je tehnologija. Danas ćemo vam prikazati jednu tehnologiju, jedan koncept koji je dijelo također čovjeka koji je danas prezentirao, Veljka. I u čemu se zapravo radi? Svi ste navikli koristiti tehnologiju koja prikazuje određene događaje u samom prostoru, kao što je, na primjer, Google Maps, gdje možete pogledati, možete ostaviti nekakav trag i tako dalje. Isto tako koristite tehnologije koje prikazuju događaje u određenom vremenu, kao što je Microsoft Project. E sad, naše pametne glave su zapravo smislile software Geanium, ko što vidite sastoji se od dvije riječi, zemlja i godina, koji to sve skupa kombinira, znači koji prikazuje događaje u vremenu i prostoru u isto vrijeme. I tražili ono što smo se uvjerili da je zapravo jedinstven software u ovom trenu u svijetu i kao takav je vrlo nama zapravo interesantan. O čemu se radi, zapravo najbolje je pokazati kroz jedan primjer, čega drugog nego samog TED-a. Znači, sam događaj se prikazuje u balonu, može se sastojati od bilo čega, mi smo ga tu pojednostavili čisto da nekako krenemo. Znači, same TEDx Zagreb, on se događa u određenom vremenu, možete ga tu gore vidjeti, ja ću mišom pokazivati, događa se u određenom prostoru. Sam prostor i vrijeme zapravo nisu ograničeni. Mi se možemo u bilo kojem trenu kretati u bilo kojoj od tih dimenzija, bez obzira se radi o cijelom svijetu, ili se radi o nekakvoj mikrolokaciji, znači možemo recimo zoomirati na Hrvatsku obalu i napraviti događaj. Druga dimenzija koju smo rekli da se događaj prikazuje je samo vrijeme. Njega možete vidjeti, ono je prikazano na donjem dijelu ekrana. Možete vidjeti tu datum. I također, vidite da se može zoomirati, tu vidite sami timeline sa svim TEDx događajima širom svijeta. I zapravo se možete spustiti opet na nivo do same sekunde. Znači, neka vrsta vremeplova putem kojeg se krećemo i kroz vrijeme i kroz prostor. Kako radimo samo kretanje? Radimo ga na način da tu u donjem dijelu ekrana imamo nešto što zovemo player s kojim možemo krenuti, stat, preskočiti na idući događaj itd. Znači, spremni smo za sami put. Recimo, otićemo malo unazad u Buenos Aires, pa ćemo otići opet napred, vratiti se u Zagreb. Iz Zagreba otići malo u budućnost, znači idući TEDx događaj je u Tel Avivu itd. Sama tehnologija je zapravo napravljena, vidite da sam cijelo vrijeme u Internet Exploreru, znači dostupno je, možete staviti kao dio svoje web stranice, kao dio nekakve elektronske knjige i sami, znači, spektar korištenja je zapravo u bilo čemu što ima vrijeme i prostor kao svoju odrednicu, a to je sve što radimo. Naravno da u skladu sa nekakvim stvarima o kojima smo danas pričali, to možete podijeliti sa svojim prijateljima na Facebook, na e-mail, na Twitter itd. Već sam napomenuo, znači, objasnit ću kroz drugu priču, primjenu sustava u vremenu i prostoru, ali skroz komprimirano zapravo. Sad smo bili u svijetu, bili smo u godinama, sad se spuštamo na dimenziju jednog grada, prikazujemo mapu Sarajeva iz 1914. godine i prikazujemo vrijeme koje je zapravo ograničeno na sat vremena. Prikazujemo priču o atentatu na Franca Ferdinanda i tih sat vremena kad je on došao u sam grad i tih sat vremena što se točno događalo. Da stvar bude interesantnija, znači ovdje smo se potrudili pa smo stavili malo više multimedije, znači možete vidjeti slike, nekakve opise za recimo same povjesničare, ali također vidjet ćete dolje da imamo zapravo dvije vremenske lente. Htjeli smo pokazati da se cijeli sustav može pokazati iz više perspektiva. Prva vremenska lenta je austrijska, iz austrijskih povijesnih izvora i oni naravno kreću sa opisom događaja. Druga vremenska lenta je ova ljubičasta, znači kako je prezentirana u srpskim povijesnim izvorima. Oni naravno kreću od atentatora. Sad ćemo se dalje krenuti micati u vremenu.
ja ću sad koristiti funkciju play. Vidjet ćete da se vrijeme pomiče, vidjet će se da se, odnosno ne pomiče se, evo ga. Znači sad idemo kroz vrijeme, vidjet ćete kako je projurio ovaj tu vlakić. Zoomirat ćemo jako, zapravo sad dolazimo ono na dimenziju nekoliko metara, šta se događa u tim metrima. Tih 12 sekundi koliko je trajala cijela priča. Znači Nedjeljko baca bombu, oni čuju samu bombu, umjesto da se zaustave požure, nadvojvoda je vidio bombu, dignuo ruku, odbija bombu, bomba. Znači, cijelo vrijeme smo zapravo na tih par metara i u par sekundi. Znači, sustav je napravljen tako da ga možete skalirati zapravo kako god hoćete u vremenu i prostoru. Na kraju, naša zadnja priča je priča koja je meni osobno najdraža i od koje smo krenuli. To je priča o hrvatskoj povijesti, koju najčešće i pokazujemo vani na konferencijama. Znači, priča je, ima dva dijela, podrijetlo, selidba i početak kršćanstva u Hrvata. Drugi dio je glagoljaški spomenici, zapravo interfejs je isti kao i malo prije. Ono što je ovdje razlika je da pokazujemo mogućnost primjene dinamičkih mapa koje se mijenjaju u vremenu, tako da se može prikazati nekakav događaj ili nekakva civilizacija zapravo izuzetno interaktivno, izuzetno lako za zapamtit, koristiti u samoj nastavi ili bilo kojem drugom dijelu života. Pokrenut ćemo opet play, vidit ćete kako ide vrijeme, znači na ovom dijelu, malo ćemo ga ubrzati. Hrvati miruju cijelo vrijeme, Makedonci u 30 godina osvajaju pola svijeta i nestaju, Rimljani počinju lagano osvajati, Hrvati lagano u vremenu ubrzavaju svoje kretanje. I dolazimo do idućeg događaja kojeg smo stavili tu. To je prvi spomen riječi, znači sa upisanim grčkim pismom. Također prikazano kroz jednu multimediju. Ovdje se uvijek naježim, ne znam, ali takav me feeling uhvati. I možemo, znači, krenuti također dalje kroz prostor. Sad ćete vidjeti dinamiku, ono što je pokazivala zadnja prezentacija. Vidjet ćete zapravo da smo gotovo 10 godina jako zapravo prešli pola, znači od ovog dijela gdje je sad Ukrajina do zapravo dijela gdje je sad negdje, recimo, Poljska, pod navalom Huna. Znači, bilo kakva vizualizacija povijesnih događaja, evo, mi smo se odlučili za ovaj dio hrvatske povijesti, jer nam je najinteresantniji, je zapravo nešto što se može samim sustavom prikazati, sama tehnologija. Na kraju, zapravo toliko što se tiče priča, to su te tri priče koje smo imali ispričati, zapravo postoji još jako puno priča koje se treba ispričati, koje se nadamo da će širom otvoreni umovi koristeći ovu tehnologiju, znači interaktivne kronološke vizualizacije, napraviti. Bez obzira da se radi o vašim godišnjim odmorima, životima, da li se radi o, ne znam, usporednom prikazu predsjedničkih kampanja. Sad je ovaj dim iz vulkana popularan, znači kako se on recimo širi po Europi, kako se zatvaraju određeni dijelovi. Ili želite prikazati nekakve složenije scenarije, na primjer registar hrvatskih branitelja, kako je rastao u vremenu od 1991. do danas, po županijama, u ovisnosti o najvažnijim događajima, bitkama ili možda izborima i ovisnosti o tome koji na tim izborima pobijedio ili izgubio. Hvala lijepo.